Kruh je više od namirnice, simbolizira sve dobro što u životu imamo, a posebno privilegiju da ne gladujemo. I dok s jedne strane treba pronaći način kako pomagati gladnima, s druge strane treba razvijati zahvalnost. Među onima koji najiskrenije ispoljavaju radost već na malim stvarima, to se najlakše radi. Stoga dani kruha u vrtićkim ambijentima i jesu najljepši. Kroz tu zahvalu na simboličan način zapravo iskazujemo zahvalnost za sve ono što nastaje i kako treba to sve čuvati i vrednovati i boriti se za to da nam svaki dan bude bogatiji i bolji i u smislu prijateljstva, druženja, dijeljenja, davanja i pomaganja kako bi se i ta empatija što više razvijala među najmlađima. Zapravo mi to odgajamo od najmanjih nogu. Dani kruha u ovom su vrtiću obilježavani kroz cijeli tjedan. Cijeli vrtić mirisao po krušnim i pekarskim proizvodima, a djeca su sudjelovala u raznim fazama mjesenja i pečenja. Djeca su isto tako, svako je svojim ručicama taj umješeni kruh, pratili su u stvari proces nastajanja tijesta, dizanja tijesta. Isto tako su onda i oni kada se to tijesto diglo i bilo spremno za oblikovanje i pravljenje kruščića i kiflica, svojim ručicama onda svatko je napravio svoju kiflicu. Mislim da je to nešto što je poseban doživljaj. Vrhunac dana kruha i cjelotjednih događanja bio je blagoslov kruha. Kruh je blagoslovio fra Brković i podsjetio na duhovnu i materijalnu narav kruha. Došli smo na poziv vrtića za dane kruha kao blagoslovi, kao ono što je sve važno uz sam kruh, što je vezano, naravno povezano uvijek vjerski i sa Euharistijom, ali jednako tako i s onim osnovnim kruh naš daj nam svaki dan. Tijekom dana kruha djeca su se na temu zahvalnost za kruh i sve druge plodove izražavale i likovno i glazbeno, a najvažnija poruka stala je i u prigodni stih. Kruh nam je hrana s neba, svakog dana svima treba, daj nam Bože kruha dosta za domaćeg i za gosta.